Da znanost itekako može biti zanimljiva, pokazale su mlade znanstvenice s Filozofskog fakulteta u Osijeku. U sklopu tjedna znanosti osmislile su istraživačku radionicu za učenike srednje škole, a na njoj su učenici se bavili teorijom književnosti. Cilj naše radionice je upoznati učenike sa znanošću i upoznati ih zapravo s metodama kakve mi zaista koristimo u našem znanstveno-istraživačkom projektu Analiza sustava o krizi i nove svijesti u književnosti koje financira Hrvatska zaklada za znanost. Znači, u fokusu današnje radionice je istraživanje fenomena krize kroz različit niz aktivnosti. Nasumično metodom raspoređeni po grupama učenici su se okušali u ulozi znanstvenika. Većina se izjasnila kako nema naviku pretjerano čitati, no kako im je ovakav oblik znanosti ipak zanimljiv. Čitaš li ti inače? Da. Što najčešće? Romane, većinom ljubavne. Jesi li se susrela ikad sa znanošću? Nisam. Zanima li te mu? Da. Što te najviše zanima u znanosti? Pa većinom kemija i... Istraživački rad? Da. Čitaš li ti književnost? Pa ponekad čitam. Što najčešće čitaš? Ljubavne romane i lektire kad imamo. Kako ti se sviđa ova radionica? Pa dobro je. Što ćete vi to danas ovdje raditi? Istraživat ćemo dijela i kodirat ćemo nešto. Na nama je bilo upitati može li ovakva metoda nastave u budućnosti iznjedriti uspješnog mladog znanstvenika te koliki interes kod mladih pobuđuje znanost. Ja vjerujem da su zainteresirani, pogotovo kada ih se usmjeri na to da razmišljaju kritički, da razmišljaju zašto nam je znanost bitna. Tako da ja vjerujem da su današnji učenici zapravo vrlo pametni i vrlo svjesni kako istraživanje donosi do novih saznanja i da je istraživanje zapravo zabavno. Ovom radionicom započeo je tjedan znanosti na Filozofskom fakultetu u Osijeku, a program se nastavlja i sutra. Pročitajte svatko za sebe.